Dobar dan svima. Htio bih se u ime Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice referirati na trenutno sastančenje i razgovor klubova, oporbenih klubova u Hrvatskom saboru. Prije svega želim reći da je taj sastanak oporbenih klubova u poslovničkom smislu legitiman, da oporbeni klubovi su se i prije sastajali i dogovarali o različitim inicijativama kako bi nastupili u Hrvatskom saboru, ali koliko uspijevam pratiti, taj sastanak ničemu konkretnome, barem do sada što smo čuli, ne doprinosi. Očekivali smo da će takav jedan sastanak koji je očito neuspjela, loša kopija saborske sjednice, iznjedriti nekakav dokument koji će biti podloga za raspravu oporbenih klubova. No, od toga nema ništa. Sastanak se, kao što možemo vidjeti, sveo na govor mržnje, uvreda na račun Vlade i na račun Hrvatske demokratske zajednice i sa najgrubljim rječnikom o dužnosnicima Vlade i o dužnosnicima Hrvatske demokratske zajednice. Ja želim reći da takav govor mržnje ne prihvaćamo, da ne prihvaćamo uvrede, da pa će više govore o njima nego o dužnosnicima Vlade i Hrvatske demokratske zajednice. Zanimljivo je da oporba uporno za jednu krađu, jednu pronevjeru u tvrtci koja je u djelomičnom vlasništvu države, ali isto vrijeme još u većem suvlasništvu jedne multinacionalne kompanije, isključivo i samo optužuje Vladu Republike Hrvatske i Hrvatsku demokratsku zajednicu za krađu koja se tamo dogodila. No, prije nego što se na to još osvrnem, želim reći i poslati jasnu poruku našim sugrađanima da premda se krađa dogodila, šteta INA-i kao kompaniji u čijem se sastavu ta šteta pronevjerila nije pričinjena, jer je intervencijom Vlade i vladinih tijela blokirana ta sredstva koja su ukradena iz INA-e. Dijelom su i uplaćena na posebnom računu i čekati će rješenje pravosudnih tijela kako bi se znalo dani status tih sredstava. Ali ono što sam, i time se vraćam na malo prije izreženo, i tome ću ponoviti, umjesto da se traži odgovornost uprave koja je svojim nečinjenjem, nedovoljnim angažmanom, propustila identificirati i prepoznati krađu koja se događa u samoj kompaniji, oporba uporno odgovornost prebacuje na Vladu. Zanimljivo pri tome, jasno mi spominjeći da tu postoji i drugi suvlasnik koji je tako tamo imenovao svoje predstavnike. Vlada i Hrvatska demokratska zajednica odbija takav stav oporbe koji krivicu vidi u postupanju Vlade Hrvatske demokratske zajednice i tražimo odgovornost i članova uprave koji su predstavnici Republike Hrvatske u upravi INA-e, ali isto tako tražimo odgovornost i smjenu svih članova uprave, pa i one koje je tamo imenovao MOL. I očekujemo da se to na sastancima koji će biti ovih dana ubrzo riješi i da se doista odgovornost uprave kroz smjenu jasno očituje. Moram reći da je jedan od najavljenih zaključaka ovakvog sastanka oporbe i
prijedlog o raspuštanju sabora i izvanrednih izbora. Na stranu što smo prije 4 mjeseca po 2 prijedloga oporbe, jedan takozvane progresivne oporbe, ma što god to značilo, i drugi po prijedlogu Mosta, raspravili i o tome glasovali. U prvoj polovici svibnja mjeseca, gdje je vladajuća većina jasno iskazala jedinstvo, odbila odluku o raspuštanju Hrvatskog sabora i to i za takvu odluku koju je ujedinjena oporba predložila raspuštanje sabora, nisu mogli prikupiti više od 57 ruku. Dakle, to dovoljno govori o jedinstvenosti oporbe kad je u pitanju pristup izvanrednim izborima. Dakle, to smo raspravili. Ali na stranu i to, ono što je nama u HDZ-u neprihvatljivo, to je činjenica da u trenutku velike inflacije, rasta cijene energenata i u svijetu i u Europi, pa tako i u Hrvatskoj, u trenutku kada vlada priprema i danas će predstaviti vladajućoj većini sveobuhvatan, masivan, snažan prijedlog mjera kako nadići ovu ekonomsku situaciju u vremenu velike inflacije i rasta cijena, oporba bi ušla u raspuštanje sabora i ušla u izvanredne izbore. I umjesto da tim paketom mjera pomognemo svim hrvatskim obiteljima, svim poduzetnicima, bilo mikro, malim, srednjim i velikim, to bi se trebalo zaustaviti i baviti se idućih nekoliko mjeseci sami sobom i tu istu pomoć svim hrvatskim obiteljima koja će biti ovih dana riješena, utvrđena i donesena sjednici vlade, praktično staviti po strane i prepustiti potpuno jednom trenutku u kojemu ne može se normalno funkcionirati niti obitelji, niti hrvatski poduzetnici, prepustiti ih sami sebi, a bez sredstava koje je ova vlada i Hrvatska demokratska zajednica vladajuća većina spremna izložiti kako bi olakšali život naših sugrađana u vremenima koja su pred nama. To mi kao ozbiljna politička stranka nećemo dopustiti i uvjeren sam da ćemo, evo, za 15 minuta počinje sjednica, sastanak vladajuće većine, gdje će nas predsjednik vlade upoznati sa tim bogatim, snažnim, sveobuhvatnim paketom mjera i na kojem ćemo sastanku, uvjeren sam, a o tome ćemo vas izvijestiti i nakon tog sastanka, iskazati potporu, jedinstvenu potporu vladajuće većine vlade Republike Hrvatske. Još nešto želim reći. A to je da je bilo drugih mehanizama ako je oporba doista htjela ozbiljnu raspravu u Hrvatskom saboru. Pola od svih radnih tijela u Hrvatskom saboru su pod predsjedanjem članova oporbe. Mnogi od tih radnih tijela su direktno u svom djelokrugu vezani za problematiku o kojoj je riječ. Bilo da je to energetika, bilo da je to gospodarstvo, bilo da je to financije, bilo da su to okoliš i tako dalje, tako dalje. Bilo da je nacionalna sigurnost. Imali su mehanizme kako i na koji način kroz tematske sjednice pristupiti iznalaženju rješenja kako i na koji način nadići ovakvu situaciju da se u buduće ne mogu u sustavu državne uprave, ministarstava, vlade, agencija, javnih institucija ovakvi propusti dovoditi u jednoj tvrtci od nacionalne važnosti. To nisu napravili, nego po mene dan ikrokaz koji je, rekao sam, loša kopija jednog ozbiljnog zasjedanja klubova, stranačkih parlamentarnih klubova u Hrvatskom saboru. Za razliku od njih, mi ćemo kroz naš odbor za gospodarstvo u idućih 10 dana održati sjednicu koja će imati svoju glavu i rep. Biće pripremljena na temelju izvješća kojeg smo zatražili i od HERA-e, i od HROTE-a, i od Ministarstva gospodarstva, gdje ćemo kroz takvu jednu tematsku sjednicu pokušati, a ja se nadam, i naći rješenja kako se ne bi događala situacija da se pored nas u tako jednoj važnoj firmi kao što je INA ili u nekoj drugoj tvrtci o strateškoj važnosti za Hrvatsku događaju ovako neprihvatljive kriminalne stvari koje jasno svi mi osuđujemo.
I ono s čime ću završiti, svjedočimo danas da oporbe, osim želje za rušenjem Vlade i rušenjem Hrvatske demokratske zajednice, nema ništa zajedničko. To njihovo često puta vrijeđanje, neprihvaćanje drugačijeg svjetonazorskog kolege u Saboru smo svjedočili u proteklih 2 godine bezbroj puta. I od gospodina s jedne strane Prkačina, gospođe Raukar, od gospođe Peović i gospodina Sačića i tako dalje. Očito im je ta mržnja prema HDZ-u, prema želja za rušenjem i stvaranjem kaosa ispred njihovih svjetonazorskih i vrijednosnih ocjena i stavova. Mi to možemo razumjeti kao dio političkog folklora, ali to je za nas neprihvatljivo. Nama je prije svega u interesu kako pronaći rješenje da se ovakve stvari ne događaju s jedne strane, a s druge strane nastojanjem i radom Vlade i resornih ministarstava iznaći rješenja kako u ovom trenutku, ozbiljnom trenutku, ne samo u Hrvatskoj, pratite, jako dobro što se događa na razini Europske unije, pomoći svim hrvatskim obiteljima i hrvatskim poduzetnicima. Zato nam treba čvrsta i stabilna vladajuća većina, kao što znate, znači da nas biti demonstrirana na sastanku koji ubrzo slijedi. Hvala.